Dragi vjeroučenici, hvaljen Isus i Marija, zapamtite ovaj pozdrav, važan nam je za našu današnju temu. Dakle, hvaljen Isus i Marija. U prethodnim satima vjeronauka obnavljali ste i produbljivali svoje znanje o pojmu savjesti Božjem glasu u nama i započeli s produbljivanjem znanja o 10 Božjih zapovjedi. Zasigurno se pitate zašto imate osjećaj da svake školske godine na satima vjeronauka slušate baš o savjesti i o Božjim zapovjedima. Zato što je to na neki način istina. Kao što vas iz matematike tablica množenja stalno prati, tako se i tema Božjih zapovjedi uvijek iznova javlja na neki način u vjeronauku. No, kao što se vaše znanje iz matematike produbljuje, isto se tako događa i sa znanjem o Božjim zapovjedima. Sada ste 7. razred i vašim znanjima o zapovjedima u ovom ciklusu video lekcija vjeronauka bit će nadodane nove spoznaje. Rekli bismo nova znanja za koje ste vi u 7. razredu spremni. I koja je naša današnja tema? Odnosno, o čemu ćemo danas govoriti? Danas produbljujemo svoje znanje o drugoj Božjoj zapovjedi, koja glasi, ja sam Druga Božja zapovjed nije ne ukradi svog ženidbenog druga. Mislim da je to 7. Ali dobro, nije to sad bitno. Druga Božja zapovjed glasi, ne izusti imena Gospodina Boga svoga uzalud. Možete dobiti dojam da kada je nešto na drugom mjestu, ipak nije na prvom, pa je i manje važno. No ovdje je takvo razmišljanje pogrešno, pogotovo kada uzmemo u obzir da nam je dragi Bog dao 10 Božjih zapovjedi i na toj ljestvici ova zapovjed zauzima drugo mjesto i itekako je važna. Znamo da prve 3 Božje zapovjedi uređuju naš odnos s Bogom. One su povezane kao u pokusu sa spojenim posudama. Nepoštivanje jedne utječe i na nepoštivanje, odnosno poštivanje druge. Prva zapovjed je s razlogom na prvom mjestu, to ste učili. Ukoliko ne poštujemo prvu Božju zapovjed, automatski i svi ostali 9, rekli bismo, padaju u vodu. Razmislite, ako mi Bog nije jedini Bog i ne štujem ga, kao da je bitno što mi taj Bog zapovjeda. Ako mi Bog nije jedini Bog, ni njegovo ime mi neće biti posebno važno. Kada sam bio vaših godina, razmišljao sam, ma zašto je to poštivanje Božjeg imena toliko bitno? U čemu je stvar? Pored toliko bitnih stvari i problema, ja eto učim da je njegovo ime sveto. Je li ime uopće bitno? Pokušat ću vam malo objasniti zašto je ime ipak bitno. Skok u daleku prošlost. U dalekoj prošlosti, dok su ljudi živjeli u malim, izoliranim zajednicama i dok nisu razvili jezik kakav mi danas poznajemo, vjerojatno im imena nisu bila bitna, jer nisu bila potrebna. Zašto nam je ime potrebno? Ime nam je potrebno da bismo se uspjeli međusobno razlikovati. Kako su se stvarale veće zajednice ljudi, ta potreba postala je očita. Evo jednog primjera. Naprimjer, kada bih ja u vašem razredu rekao, učeniče ustani, svi dječaci iz razreda bi ustali. No da je u razredu samo jedan učenik, samo bi on ustao. Dakle, ime je bitno, ono čini razliku. I kako bih onda ja prozvao određenog učenika, prozivam ga njegovim imenom. Sada se zasigurno pitate, a što kada su dva imena ista? I na to je čovječanstvo mislilo. Tada koristimo prezime. A što ako su dva prezimena ista? Tada koristimo mnoštvo drugih oznaka različitosti. Od milja nekome uz imena dodajemo nadimak, dodatak imenu. Često smo i sami jako osjetljivi na pravilan izgovor našeg imena. Naprimjer, ti se zoveš Ana, a neko ti kaže Ana, ili obratno. Ti se zoveš Marijana, a neko ti kaže Marijana. Dokaz koliko nam je ime bitno leži u činjenici da su možda i prije vašeg rođenja vaši roditelji smišljali ili razmišljali o vašem imenu. Ako bude dječak, zvaće se tako i tako, po mom djedu. Možda je prije vašeg rođenja pomislio vaš otac ili vaša majka. Možda baš upravo u ovim trenucima, dok vas vaš vjeroučitelj uspavljuje ovim monologom, neka učenica tamo u zadnjoj klupi razmišlja kako će se zvati sin ili čerkica za nekakvih 15 godina. O da, imena nisu šala, bitna su i u našem životu.
Ovako neslužbeno, kada smo spomenuli nadimke, prije nekoliko godina pitao sam učenike imaju li nekakav nadimak za mene, svog vjeroučitelja. Jedna mi je učenica rekla, učitelju kad završim osnovnu školu reći ću vam. I završila je osnovnu školu, ja sam je pitao i koji je bio moj nadimak. Rekla je, vjeromučitelj. Da, nije mi smetalo, uopće me, ne dira me. Zašto ste to sad spominjali? Dragi vjeroučenici, i u današnjem modernom svijetu ime je jako važno. Danas je gotovo nemoguće biti bez imena. Gdje god zakoračili, netko će zatražiti potvrdu da ste vi baš vi. Razmislite malo. Mi koristimo naše ime i kako bismo s drugim ljudima na neki način stupili u ugovorni odnos. Potrebna vam je suglasnost za izlet? Mama ili tata ili vaši skrbnici moraju se potpisati, staviti svoje ime na tu suglasnost ili neku izjavu. Kada pišete test u školi, što uvijek učiteljica ili učitelj naglasi? Ne zaboravite svoje ime i prezime napisati, zar ne? Primjera ima na tisuće. Važnost imena vidimo i u reklamama. Mnogi proizvođači proizvode tenisice koje su možda u biti iste ili jako slične, ili mobitele, ali mi želimo baš proizvod koji nosi određeno ime, jer smatramo da to ime na proizvodu jamči dobar i prokušan proizvod. Čak često i pomalo ponosno pokazujemo određeni proizvod drugima, naglašavajući baš ime ili rekli bismo marku proizvođača. Ja, na primjer, imam novi mobitel, Yoyifone XPZ1484, najnoviji model s 5 kamera. Ali nije da se hvalim, jel? Samo kažem. Ne hvalim se. Uopće. Možda ste sada pomislili, u redu, vjeroučitelju, shvatili smo, ime je bitno, priznajemo. Niste nas baš morali zezati i hvaliti se sa svojim najnovijim Yoyifonom pred svima. Oprostite, morao sam se pohvaliti, ipak je Yoyifon u pitanju. Dakle, nama ljudima ime je bitno. Vratimo se drugoj Božoj zapovjedi i Božjem imenu u Bibliji. U Starom Zavjetu, u knjizi Postanka, Bog objavljuje svoje ime Mojsiju, događaj s gorućim grmom. Bog i tim činom predstavljanja uspostavlja posebno intiman odnos s izraelskim narodom. Ali naš Mojsije je pomalo zbunjen, kao da pita koji si ti Bog, predstavi se, koje je tvoje ime. Prisjetimo se, Mojsije je odrastao u Egiptu, u politeističkoj kulturi, gdje se štovalo mnoštvo bogova, pa je svaki od tih bogova morao imati ime, kako bi ih ljudi razlikovali. Bog mu ne daje svoje osobno ime, nego mu kaže jednostavno, ja jesam JHWH, Jahve, ja sam onaj koji jesam, ja jedini postojim. Ne postoje drugi bogovi, ime mi ne treba, jer me nemaš s kime uspoređivati i od koga razlikovati. Ja sam jedan jedini Bog. Ipak, Bog podsjeća Mojsija, ja sam Bog Izaka i Jakova i nastavlja, idi u Egipat i samo reci, Bog jedini koji postoji me poslao. Vjerujem kako ćete se složiti da neka imena u nama bude osjećaj radosti. Na spomen nekog imena odmah se osmijehnemo, a na spomen nekog imena možda malo i uplašimo. Nije to do imena, slova i glasova složenih određenim redoslijedom, nego do onoga što to, odnosno koga to ime predstavlja. Zdravo Mario, milosti puna, rodit ćeš sina i nadijelit ćeš mu ime, ime nad svakim imenom. U molitvi Zdravo Mario svakodnevno se prisjećamo događaja kako je dragi Isus dobio svoje ime. Anđeo Gabriel prenio je Božju poruku i volju blaženoj djevici Mariji i ona ju je prihvatila. Po rođenju Božji sin koji se utjelovio dobiva ime Isus. To nije slučajno. U židovskoj tradiciji imena su se birala pomno i pažljivo jer su u sebi nosila poruku i značenje. Postoji jedna izreka koja kaže, ime je znak ili znak je ime. Kada vidite znak križa, na koje ime pomislite? Naravno, Isus. Kada bih vam rekao, prikažite ime Isus u obliku znaka, vi biste zasigurno jednostavno nacrtali križ. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime tvoje. U molitvi Oče naša, sam dragi Isus nam govori da je ime njegovog oca sveto. Zašto? Isus nas poučava da je u njegovom imenu snaga, da njegovo ime iza sebe znači sve ono što se na Boga može odnositi. Svet, stvoritelj, spasitelj, gospodar,
ljubav, otac. Ako samo Božje ime sve to znači, ne nameće li se odmah u nama nekakvo strahopoštovanje prema tom imenu? Znači, ja ako u pogrdnom smislu spominjem Božje ime, zapravo u pogrdnom smislu spominjem sve ono što Bog jest i što Bog predstavlja. Pa onda moramo biti jako oprezni kako koristimo Božje ime, zar ne? Da, treba biti oprezan, treba biti jako oprezan. Kao što ne volimo kada netko izruguje naše ime ili prezime ili imena ljudi koje volimo, isti taj osjećaj, pažnju i poštovanje trebamo posvetiti ophođenju s Božjim imenom, imenom Blažene Djevice Marije, imenima svetaca, ali imenima ljudi općenito. S poštovanjem izgovaraj imena svojih roditelja, baka i djedova, skrbnika, učiteljica i učitelja, imena roditelja tvojih prijatelja i prijateljica. Zapamti, iza svakog imena nalazi se osoba, iza imena Isus nalazi se Bog. Bog nam nije zabranio korištenje njegovog imena, zazivanje njegovog imena ili pozivanje na njegovo ime. Dapače, pozvao nas je na dijalog s njime, na razgovor, da mu se obratimo kao djeca svom dobrom ocu u molitvama. Ali nas je upozorio, ne činite to uzalud, uludo ili nepromišljeno. I kako ću znati na što trebam paziti kada izgovaram Božje ime? Evo što treba izbjegavati, to jest čega se trebamo u potpunosti kloniti i na što nas zapravo upozorava druga Božja zapovjed. Psovka ili hula Božjeg imena znači u svoj nutrini ili izvanjski govoriti o Bogu zlo, pogrđivati sveto ime Božje, izrugivati se s Božjim imenom. Zabrana psovke uključuje i pogrde upućene Majci Božjoj i svecima. Takvi čini smatraju se teškim grijehom. Kletve ili proklinjanja. Pozivati Boga, moliti ga da učini nekome zlo. Tražiti od oca koji je ljubav da učini zlo svome djetetu. Naprimjer, kada netko kaže ono nažalost poznato da Bog da ti se to i to dogodilo. To je također veliki grijeh. Zabranjena je magijska uporaba Božjeg imena. Rekli bismo poigravanje Božjim imenom ili iskušavanje Boga. Zabranjeno je krivokletstvo, pozivanje Boga da nam bude svjedok u laži, njegovim imenom, koje je znak istine, koristiti se kako bismo prikrili svoju vlastitu laž. Dragi vjeroučenici, udobno se smjestite jer je vrijeme za jednu kratku priču. Priča je to o jednom svecu kojeg poznaje i priznaje i katolička tradicija, svetom Spiridonu. Sada ću vam pročitati crticu iz njegovog života. Kaže ovako, putujući i propovjedajući po Sibiru, sveti Spiridon došao je u jedan budistički samostan. Monasima je propovjedao kako je Bog stvorio svijet, kako je poslao svoga sina jedinorođenca da spasi ljudski rod, kako se sin Božji ponizio i trpio. Posebno im je govorio i tumačio Isusov govor na gori. Kada se spremio za odlazak, jedan od monaha duboko mu se poklonio i rekao mu da ga je slušao s najdubljom pažnjom. Zamolio ga je da ga sasluša. Budistički monah je smatrao da je kršćanska vjera najuzvišenija od svih religija. Rekao je, ta religija nije došla od čovjeka, nego od Boga. Ona je čista kao suza ili kao kristal. Zatim je upitao, nije li Krist propovjedao ljubav prema Bogu i čovjeku, govorio o miru, bio ponizan i blag, govorio da zlo ne uzvraćamo zlim, da čuvamo svetost braka, da ljubimo Boga više nego svog oca ili majku. Tako je poučavao Krist, zar ne? Svetac je potvrdio. I kaže monah, pa što je onda s vama kršćanima? Vi ponekad živite tako loše. Trebali biste se stidjeti da govorite o tom Kristu, jer su vam usta prljava. Među stanovništvom ovog kraja najgori su kršćani. Često se tu nalaze i lopovi, neradnici, pa čak i ubojice. Vi kršćani, došli ste nam propovijedati Krista, a vi kršćani donijeli ste nam nasilje i bol. Neke ste i zatrovali lošim primjerom svog života. Druga Božja zapovijed u sebi nosi jednu nevjerojatnu zadaću za sve nas vjernike i zasigurno će vam sada postati jasnije zašto je postavljena tako visoko, čak na drugo mjesto u odnosu na ostale zapovjedi. Rekli smo, ime je znak. Mi smo na krštenju dobili na svom čelu očima nevidljiv znak, znak Isusova imena. Postali smo kršćani.
Isusovo ime, Božje ime, na jedan nevidljiv način upisano je na naša čela. Mi smo Božja djeca koja nose Božje ime na sebi i u sebi. Možda ste nekada čuli od svojih roditelja, pred odlazak nekamo u goste, budite dobri, nemojte nas sramotiti. Mama i tata, bake i djedovi, vaši skrbnici, znaju da ste vi njihovi, na neki način ih predstavljate i kada napravite nešto loše, i njima je neugodno. Najblažim riječima, u drugoj Božjoj zapovjedi, Bog nam govori upravo to. Draga moja djeco, nemojte me sramotiti svojim ponašanjem, nedostojnim čovjeka i kršćanina. Ponašajte se kao moja djeca, jer to i jeste. U vama kršćanima drugi će vidjeti mene. Vi pronosite moje ime po svijetu. Zato budite pažljivi. Kako kaže jedna izreka, možda ste baš vi jedino evanđelje koje će netko ikada pročitati. Trebamo se truditi tako živjeti da drugi ljudi u susretu s nama također požele upoznati tog našeg Boga zbog kojeg smo mi takvi kakvi jesmo. Da se naš nebeski Otac ponosi nama kako se trudimo predstaviti ga u svijetu svojim životom. To je trajna zadaća nas kršćana. Dragi vjeroučenici, na samom smo kraju našeg današnjeg sata vjeronauka. I kako najbolje zaključiti ovo naše današnje druženje? Možda najbolje jednostavno s naglaskom na ono što je najbitnije zapamtiti. Druga Božja zapovjed nam kaže da trebamo paziti da se sveto Božje ime koristi isključivo u čestite svrhe i trebamo bratski upozoriti onoga ko tako ne čini. Što nam stoji nasuprot psovke? Molitva. Razgovor s Bogom. Vi znate da se Duh Sveti u Bibliji slikovito prikazuje kao golub. Golub je plaha i osjetljiva ptica. Dovoljno je ponekad samo puknuti prstima i otjerali smo ga ako nam se približi. Može li se Duh Sveti nastaniti i zadržati u nutrini koju prljamo psovkama i pogrdama Boga? Ne može. Neće se na taj način on udaljiti od nas, nego mi od njega. Kao da smo uzeli tog goluba, tog Duha Svetoga iz nas i nasilno ga izbacili. To čini Bog psovka i to je strašno. Dragi Isus nam govori da iz srca izvire ono što nam je na usnama. Ukoliko se na tvojim usnama često nalaze ružne riječi ili psovke, zapitaj se malo i očisti svoj izvor, svoje srce u sakramentu svete ispovjedi. Što stoji nasuprot zaklinjanja? Isus kaže, vaše da neka bude da, a vaše ne neka znači ne. Tako je jednostavno, ne lagati, biti u istini. Ali ako je odgovor da, dovoljno je reći samo da i obratno. Isus kaže sve više od toga je nepotrebno i pogrešno. U riječniku vjernika ne smije biti zaklinjanja. Osim ako se u posebnim okolnostima to od nas zahtjeva. Što stoji nasuprot proklinjanja? Blagoslivljanje sebe i drugih. To je zazivanje Božje snage, dobrote i blagoslova u nečiji život. I naravno, za kraj zapamtite, mi kršćani pronosimo svojim životom Božje ime po svijetu. Sjetite se one priče od malo prije. Dragi vjeroučenici, hvaljen Isus i Marija, Bog vas blagoslovio i pozdrav do sljedećeg sata vjeronauka.